Kompanija Marathon Digital prikupila je 750 milijuna dolara za proširenje svog poslovanja sa majnanjem bitcoina. Pa ja se pitam zašto bi itko normalan ulagao 750 milijuna dolara u majnanje bitcoina ako taj bitcoin propagda i ako stručnjaci na ovim našim područjima govore da od toga nema ništa, da je to jedna velika prevara i da je bitcoin mrtav. 750 milijuna za boga miloga.